Antun Vrakić i dalje će obnašati dužnost predsjednika Hrvatske poljoprivredne komore Brodsko-posavske županije. Pobjedu je odnio na sinoćnjoj izbornoj skupštini s 28 glasova ispred protukandidata Ivana Klasnića iz Slavonskog Kobaša sa 17 glasova. Velika je odgovornost i velika obaveza s obzirom da je danas stanje u hrvatskoj poljoprivredi najsloženije što je moglo biti u ovih 22 godine. Znači, mi sada pred nama stoji da nastavimo suradnju sa institucijama županije, da izaberemo najkvalitetnije poljoprivrednike u upravni odbor i u vijeće poljoprivredne komore Brodsko-posavske županije. Mi koji smo izabrani u glavnu skupštinu Hrvatske poljoprivredne komore, zajedno sa ostalim županijama, izabrati najkvalitetniji upravni odbor i predsjednika i braniti interese svih poljoprivrednika na području države Hrvatske. Na ovoj skupštini pravo glasa imalo je 93 članova županijske komore, a odazvalo se njih 46. Upravo je Klasnić u svom programu potencirao slab odaziv poljoprivrednika u članstvo komore, kako na županijskoj, tako i državnoj razini. I dalje će biti prosvjeda, bit će pregovora, bit će dogovora, bit će svega, ali ako vi nemate iza sebe 10.000 ljudi minimalno ta komora, onda ta komora nije legitimna. Ovo što se sada dešava, ove udruge koje kakve, ja nisam protiv udruga. Udruge moraju biti dalje, one će biti dalje, ali nema više udruga. Udruga je prošla, je njihovo, idemo na cestu. To će neko pokušati politički iskoristiti. Idemo udrugu staviti na cestu, idemo blokirati cestu. To će uvijek biti. Ali ta komora mora biti krovna organizacija koja će skupiti sve te poljoprivrednike koje će zastupati da može pregovarati ravnopravno. Izbornoj skupštini nazočio je i aktualni predsjednik Hrvatske poljoprivredne komore pred kojim su također izbori. Brlošić je ponovio koliko je danas, kada je Hrvatska članica Europske unije, važno biti u komori kao članici Europskog udruženja poljoprivrednika Kopa Kožeka. Oni koji žele doprinijeti razvoju poljoprivrede su tu, a svi oni koji na neki način kalkuliraju imaju veliku glavobolju ovih dana i cijele ove godine upravo zbog umanjenih poticaja. A posljedica je, jednostavno mogu reći, svih tih ljudi koji se ne žele angažirati i aktivirati u radu ili Hrvatske poljoprivredne komore ili udruga. Dakle, institucija nam je itekako potrebna, imamo ovdje određeni broj ljudi koji žele raditi, koji imaju želju i volju i nadamo se, s obzirom da ih većinu znam i poznam, da će zasigurno itekako žestoko zastupati interese svojih poljoprivrednika iz koje otkud dolaze. Osim predsjednika županijske komore, izabrani su i članovi glavne skupštine koji će 19. prosinca sudjelovati u izborima na nacionalnoj razini. Ispred Brodsko-posavske županije izabrani su Petar Štefanac, Mato Mihić, Marijan Petranović i Krunoslav Zdunić.